Hvala lijepa, samo dobro za vas. Prošli vikend bio je 12. od 18 mogućih u kojima su hrvatski klubovi ostvarili 2 pobjede i 2 poraza. U preostalih 6 kola samo jednom smo vidjeli 3 pobjede naših klubova, a 2 puta se dogodilo da su sva 4 naša kluba poražena. Kad se takvi omjeri uklope u pravila ABA lige, dobijete jednostavnu računicu za novu sezonu. Dakle, ako se u preostalih 8 kola ne dogode neviđeni obrati, iduću sezonu ABA lige činit će 4 srpska, 3 hrvatska, po 2 slovenska i bosansko-hercegovačka kluba, budućnost te Solnok i MZT kao klubovi s pozivnicama. U kolu iza nas pobjede su ostvarili Zadar i Cedevita, a poraženi su Cibona i Split, s tim da su žuti u Skoplju igrali dodatnih 5 minuta. Derbi kola pripao je i Gokeji, koja je sve bliže mjestu u Euroligi iduće sezone. Razveselio nas je prvi uspjeh Cedevite nakon 3 uzastopna poraza. Protiv Union Olimpije igrači Jace Petrovića slavili su sa 73-67 pred samo 200 gledatelja u Draženovu domu. Vlado Ilijevski svojem je bivšem klubu zabio 13 poena, ali važnije je što je imao 8 asistencija. Marko Tomas polako ulazi u sve bolju formu, a Olimpije je zabio 12 poena. Bilo je dosta teško. Igrali smo malo pod pritiskom nakon svih ovih turbulencija u klubu, nakon 3 uzastopna poraza. Trebala nam je ova pobjeda da bi se dalje borili za Final Four, prije svega za 4. poziciju, jer ove 3 ekipe srpske su dosta odmakle, tako da ima još puno utakmica do kraja i još uvijek je sve moguće, ali moramo puno bolje igrati da bi imali neku važnu ulogu do kraja ovog rada. Igokeja ima 5, a beogradski klubovi po 2 pobjede više od Cedevite, koja je jedna od 4 ekipe s omjerom 10-8 u borbi za završni turnir. Slovenci se drže sredine ljestvice, a Zadar, Split i Cibona trude se svakog tjedna razmijeniti 10., 11. i 12. poziciju na ljestvici. Široki je i dalje na +2 u odnosu na Mađare. Zadrani i ovog vikenda dočekuju Zagrepčane, a Splićani protiv Solnokija žele doći bliže sredini ljestvice. S istim ciljem prema Hercegovini putuje Cibona, a kolo završava u ponedjeljak obračunom Mute Nikolića i Duleta Vujoševića. U derbiju 13. kola košarkašice Gospić je bio uspješniji od Novog Zagreba nakon dodatnih 5 minuta igre sa 103-98. Imali su košarkašice iz Trnskog 4 minute prije kraja i 9 razlike, ali nisu znale sačuvati prednost. Gospićanke su na kraju ostvarile vrlo vrijednu pobjedu, s poenom više nego što su izgubile u prvom dijelu prvenstva. Iako je do kraja ligaškog dijela ostalo još 9 kola, taj bi poen mogao biti i odlučujući kad se bude određivala prva startna pozicija uoči doigravanja. Oni su sigurno nekoliko puta skuplja ekipa od svih ostalih sastava u ligi i samim tim su na papiru apsolutni favorit, ali kažem, pokazali smo da jednom brzom igrom možemo parirati i čak pobijeti utakmicu dosta. Bio je to pravi derbi, pun uzbuđenja, napetosti i preokreta. A kad utakmica u ženskoj košarci nakon 40 minuta završi 86-86, onda je jasno da je i kvaliteta bila na visokoj razini. Za pad u završnici domaće nisu tražile razloge u bolestima, ozljedama i umoru od Euroligi. Ne treba se tražiti, ali u tome nema veze, mislim, život teče dalje, trebamo se pripremiti, znači, na kraju se mrtvi broje posle finala, tako da evo idemo dalje. Očekivane pobjede ostvarili su Đoli i Medveščak. Uspješne su bile i košarkašice Splita, Zadra, te Rockwool Pule na gostovanju kod Trešnjaka. Gospić je preuzeo vrh ljestvice zbog bolje koša razlike. Na trećem je mjestu Đoli, dok četvrtu poziciju drži Medveščak. Trešnjaka, Zadar i Split su na omjeru 6-7. Raguse je upisala 3 pobjede, a Agram i dalje ne zna kako je završiti utakmicu uzdignutih ruku. Kod košarkaša su se također sastale 2 vodeće momčade. Derbi na Kozali pripao je Kvarneru, koji je posljednju dionicu igre dobio 28-10. U tom je periodu Josip Surina postigao svih svojih 15 poena na utakmici.
Osim poraza, Zagreb su sustigli novi problemi jer se ozlijedio Ante Krapić, pa je Danijel Jusup praktički ostao bez centra. Kvarner je nakon 11 odigranih kola sam na vrhu. Pobjedu manje imaju Zagreb i Džoli, a četvrto mjesto koje vodi u ligu za prvaka drži Alkar. U toj se poziciji još uvijek s pravom nadaju Đuro Đaković, Darda i Križevci. Nešto jasnija situacija mogla bi biti nakon 12. kola u kojem Šibenčani dočekuju Brođane. Kvarner bi u Dubrovniku trebao potvrditi zašto je lider prvenstva. Alkar će šestu pobjedu u nizu tražiti kod osječkog Sokola. U nedjelju će igrati Zagreb i Darda te Zabok i Križevci. U posljednjih nekoliko zakucavanja nekako smo vas više upozoravali na loše stvari u hrvatskoj košarci. Ali postoji jedna pozitivna priča o malom, simpatičnom kvartovskom klubu koji je sustavnim i marljivim radom došao do titule prvaka Hrvatske, ali i plasmana u Euroligu. Je, i za to je potrošio milijune i milijune i onda na kraju skoro propao. Super ti je pozitivna priča, svaka čast. Ali nije propao, preživio je i sad je opet mali, simpatični kvartovski klub. I bit će opet u Euroligi. Buš vidjeli da će biti. Nek poskupe kruh i keksi samo da je trener Pepsi. Prošle su 43 godine od utemeljenja košarkaškog kluba Zagreb. U te 43 godine klub je od onih najnižih liga stigao i do prve lige tadašnje države. Lige koja je u to vrijeme bila najjača u Europi. Postao je prvak Hrvatske. Prošle sezone igrao i Euroligu. A danas je praktično opet na početku. Umjesto arene, Eurolige i najboljih europskih klubova, realnost Zagreba je A1 liga i borba za ligu za prvaka. I ne samo ta borba, već i borba za opstanak na košarkaškoj karti kao posljedica ogromnih ulaganja prijašnjih sezona. O Zagrebu nekad, danas i njegovoj budućnosti govore ljudi koji su sudjelovali u njegovim uspjesima i neuspjesima. Taj je klub građen na jednim zdravim osnovama. Interes je bio samo jedan, ajmo napraviti klub. Stvarao se iz ničega, znači od temelja pa do krova i nisu prevladavali nikakvi osobni interesi i privatni, nego je bilo interes za dobro i klub. Glavna poanta je bila što se za klub živjelo. Od nije se kluba živjelo i klub je normalno imao i plaćao i trenera, plaćao i igrače, sve skupa. To je bilo sve skupa minorno u ono što su ti ljudi uložili klub. Mi smo imali situaciju da su nama neki igrači, većina, neki postojali u klubu po 7, 8, 9 godina. Jedna stvar koja je vrlo simpatična, u tim godinama kad je klub ušao u prvu ligu, 7 igrača te prve ekipe je bilo rođenih Zagrepčana. Dosta je bila naglašena pripadnost klubu, šta recimo danas u ova novija vremena, ja to primjećujem kod djece, zanemaruje se ta jedna pripadnost. Košarka je nama bila u to vrijeme zabava. Danas je to posao. To je više obiteljski klub bio u tom. U moje vrijeme kad sam ja došao, ja danas imam jednako dobre odnose sa tim ljudima koji su tada bili. I dan danas se čujem s njima. Ne prođe mjesec ili dva da ne odem u klub sjeti sa direktorom ili sa tetom Vlastom ili skoro tjedno sam u kontaktu sa Pepsijem, tako da to je jednostavno nešto što ostaje za cijeli život. Ja sam dosta tih slačiona prošao, igrao sam dosta dugo tu košku, praćao 18 godina profesionalno. Malo je bilo sezona gdje bi ja mogao reći da je bilo tako zajedništvo i međusobno razumijevanje između igrača. I mislim danas je to najviše krasilo to zajedništvo i želja za uspjehom, jer smo praktički došli svi iz neke pozicije koja je tražila dokazivanje. Specifično u Zagrebu sigurno je bilo škvadra i ekipa da smo godinama bili skupa. Za razliku od danas, gdje se ekipe mijenjaju iz mjeseca u mjesec, a da ne govorimo iz godine u godinu. Način cjelokupno vođenja kluba je bio onako obiteljski, međutim tu se grizlo i padale su velike pobjede. Padala je tu i Barcelona, padale su tu talijanski prvoligaši i ruski. Međutim, ono što je najbitnija stvar, je rekao jedan moj prijatelj iz kvarta iz Gajnica, da smo mi bili u to vrijeme košarkaški romantičari, a toga nije bilo baš puno. Znala se hijerarhija, ali isto kako znale su se i postaviti stvari na puno pristupačniji način.
ne toliko kruto profesionalno koliko više prijateljski. Sezone 2007-2008. Zagreb je stigao do prvog trofeja, Kupa Krešimira Ćosića pod vodstvom Željka Pavličevića. No velike zasluge za taj trofej mnogi će pripisati Danielu Jusupu, koji je posložio momčad i usred sezone se razišao s klubom kojeg danas ponovo vodi. Ljudi s kojima sam ja radio kad sam bio na upravu kluba su i dan danas tu. Međutim, što se promijenilo? Tajming je drukčiji. Onda kad sam dolazio bio jedan entuzijazam. Osjećalo se da se sprema nešto, neću reći veliko, ali mogla se osjetiti jedna uzlazna putanja. Dakle, da se s jednim entuzijazmom se krenulo. Međutim, sad kad sam došao, taj entuzijazam osjeća se to splasilo. Dakle, osjeća se da se tu dosta toga potrošilo energetski, neću ove druge stvari ulaziti. Znači, nema tog entuzijazma. Nisam zatekao taj jedan entuzijazam, ne mislim na ljude u klubu, nego i oko kluba. Ja sam nekako išao sporije nego što su bile ambicije kluba. Ja bih rekao krivi spoj, ali ja sam to htio ići malo sporije. Jer znam, ako do nečeg brzo dođeš, da to nešto brzo i pukne. I to se i dogodilo. Na tome ja mislim da smo, moje mišljenje, da smo trebali ići sporije. Da ustabličimo sistem koji će biti malo stabilniji, da malo bolji taj temelj napravimo i onda mislim da do ovoga ne bi došlo. Klub je izgubio strategiju, klub je izgubio ono po čemu je bio poznat. Zagreb je bio poznat da je u svakom trenutku znao 2-3 koraka unaprijed. Ovdje se tražio nekakav instant rezultat koji je napravljen apsolutno, međutim bez jedne dugoročne strategije mislim da je problem bio čisto u stručnosti i poznavanju vođenja kluba do određenih visina. Svi smo na neki način odrastali, došli su novi ljudi koji su težili uspjehu i mi svi smo bili na neki način gladni uspjeha, gladni rezultata. Htjeli smo nakon puno niza godina i osvojiti nešto i tu nas je ukazala prilika. Novi ljudi su doveli nekakve nove ambicije, doveli su nekakve nove mogućnosti klubu i složilo se dobar tim i mi smo ostvarili 3 kupa, smo osvojili prvenstvo. Međutim, tu smo stvorili sebi nove obaveze. Nove obaveze i ne samo rezultatske, nego i financijske, jer u današnje vrijeme se manje ljubavi, a sve više novac. To više nije bio taj klub. Žalost, više nije bio taj klub. Ja sam rekao da smo mi klub stvarali iz ničega. U svakodnevnoj mašnji. Ona generacija koja je bila vrlo, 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 vrlo kvalitetna i za njim je žao. Tu kad su bili u petorci Milači Cesar, bio Rima Zadravec i Toni Maroni, je ukupno budžet kluba za igrače, za sve njih, bio 250.000 njemačkih maraka. Nažalost, možda i na sreću. U moje vrijeme toliko nije bilo novaca da se dijeli, da se daje igračima, a ja sam rekao da sam imao toliko novaca. Ja je bilo u Ligu prvaka već tamo, ranih 90. godina. Ljudi koji vode klub žele više i nažalost i tu stvaraju greške. I to im se danas obija o glavu. Ljudi koji su dugo u košarci su to upozoravali, pošto sam bio u kontaktu s mnogim od njima iz Zagreba, međutim nije došlo do prave adrese, jednostavno ljudi nisu imali sluha. Ne, uopće ne osjećam to kao boje. Ja sam išao s kluba zbog izdaje nekih ljudi koji su narušili tu jednu hijerarhiju odnosa ponašanja unutar kluba, svoje najbolje 30 godine života koje sam imao zbog tih ljudi koji su me izdale posvetio tom klubu. Ali to nije taj klub. To nije ono
ono što smo mi imali, što smo gradili, što smo sagradili, jer ovaj klub nema ni dušu, ni srce, a ne znam da li ima tijelo. A ovaj naš klub je imao ovakvu dušu i ovakvo srce. Sad je situacija isto kao kad sam igrao. Ja nisam bio u klubu kad se dijelilo šakom i kapom. To su bili neki drugi igrači treneri, tako da ja ne znam tu situaciju, jednostavno nisam upoznat s tim. Ja mogu sad reći za ovu sezonu da je to krpanje kraja s krajem. Puno je lakše kad se ide prema gore, kad se pada onda je to jako teško. Svaki pad je težak i bolan. Međutim, mislim da je klub na čelu sa direktorom Božanićem, koji je uvijek znao sve to u okvire u kojima je, u gabarite kojima on može raditi sa novcima koje posjeduje. I mislim da je na pravom putu da se taj klub spasi i ja se nadam da će i politika tu malo umiješati svoje prste, ne što se tiče slaganja rostera ili sportske politike, nego slaganja te neke zatvaranja financijske konstrukcije da se taj klub spasi i izvuče, da se dovede na nulu i da se da opet ljudima koji su nekad bili tu da vode taj klub, jer oni najviše osjećaja imaju za taj klub. Mislim da se moraju okrenuti pogonom proizvodnji i početi iz onih početaka kakve smo imali mi i kakav je bio u biti Zagreb svih tih prijašnjih godina. Mislim da ova neka godina, mogu reći, preživljavanja, a onda nakon nove godine će se vidjeti kojim smjerom će krenuti. Po meni ovaj klub, iako ponavljam, mislim, to će odlučivati ljudi koji vode klub, ja tu stvarno ne mogu ništa promijeniti. Budućnost je pod velikim upitnikom, nažalost, kako sad situacije stoje. Ono čemu se ja nadam i što sam pričao s ljudima koji su u klubu, mislim da uprava ne smije sad pobjeći, da uprava treba sad pokazati privrženost Zagrebu, da pokušaju konsolidirati klub, da pokušaju napraviti opet jedan zaokret, rekao bih, u razmišljanjima, u jednom konceptu po kojem je Zagreb bio poznat. Znači, kvalitetni mladi igrači, vrhunski potencijali koji bi se u datom trenutku, kad dođu do svojih limita za košarkaški klub Zagreb, znali dobro unovčiti i od toga bi klub i živio. Ako izdržimo, dalje 3-4 godine da se stabiliziramo, morat ćemo ići postupno i polako, jer nam to diktira okruženje. Zagreb će doživjeti sudbinu Zrinjen, sad sam to rekao prije godinu i pol dana, dvije godine još kad je bilo u Napolju, sada se bojim da će Zagreb doživjeti sudbinu Zrinjenca. I nakon 10 odigranih utakmica u Euroligi naše jedine predstavnice imaju samo jednu pobjedu. Protiv Polkovica je Novi Zagreb u Trnskom poražen sa 76-55, a šteta je jedino što igračice poput Nemkadi, Ogvumike, Belinde Snell i Lae Palau nije došlo vidjeti više od 50 gledatelja. Ogvumike je naime aktualna dobitnica nagrade za novakinju godine u ženskoj NBA ligi, a Novom Zagrebu zabila je 21 poen uz 9 skokova. Belinda Snell ima olimpijsko srebro iz Pekinga i broncu iz Londona s australskom reprezentacijom, te svjetsko zlato osvojeno prije 6 godina, a u njezinih 19 poena su i 4 pogođene trice. Najimpresivniju utakmicu odigrala je Lae Palau. Katalonka je prikupila 14 poena, 9 asistencija, 5 skokova i 3 ukradene lopte. Pa Palau je jedan vrhunski razigravač. Vidjela sam da ima odlične paseve, no look pass i to sve. Dosta je brza, u obrani igrala dosta agresivno, što nama nije odgovaralo. I have to do nothing because Lae is here. Ja ne moram ništa raditi jer Lae je tu. Lae razumije igru. Stvarno je nevjerojatno trenirati ekipu u kojoj je Lae, jer je dovoljno da se samo pogledamo i znamo što se događa. Ne postoji igračice koje nikad ne griješe, ali sasvim sigurno, način na koji igra, kako kontrolira igru, a pogotovo njena sposobnost asistiranja, to je nešto nevjerojatno. Novom Zagrebu za uspomenu ostaje 32-28 s kraja prvog poluvremena, ali sve poslije toga bilo je za zaborav. S obzirom na to da naše košarkašice više ne mogu proći u drugu fazu Eurolige, Vladimir Ivanković u preostala dva kola daće priliku i mlađima. U preostala dva kola daćemo priliku igračicama koje su manje igrale u Euroligi. Mislim da one to zaslužuju svojim pristupom treningu,
a nama preostaje samo da se maksimalno koncentriramo i fokusiramo na državno prvenstvo i državni kup, jer s ovim što trenutno prikazujemo, ni tu nismo favoriti. U lov na dva domaća trofeja krenut će nakon nekih promjena. Pa ne znam, to ćemo još raditi pa ćemo vidjeti. Možda ćemo se zahvaliti nekima, a možda ćemo se zahvaliti trenerima, treba vidjeti. A da misli ozbiljno, Ivanković je dokazao u petak. Zahvalio se na suradnji najiskusnijoj igračici, ujedno i najboljoj hrvatskoj košarkašici, Sandri Mandir. 35-godišnjakinja je s 14 poena i 4 asistencije po susretu bila najefikasnija igračica i najbolja asistentica Novog Zagreba u Euroligi. Osim Polkovica, u ovom kolu su pobjedu od 21 razlike ostvarile i igračice Jekaterinburga. U porazu od Galatasaraja, Marija Režan za 8 minuta nije ni šutnula na koš. Samo dvije ekipe imaju više od 50% pobjeda, a Polkovice su također osigurale plasman među 14 najboljih u Europi. Za još dva mjesta bore se Prag, Mondville i Avenida. Došli smo do kraja još jednog zakucavanja. Ako idete slučajno na internet, na našu stranicu koja se sad ispisala, jel, tu preko hlača, onda ćete saznati sve što se događa u svijetu košarke. Ali ne samo u svijetu košarke, nego i u ovome svijetu, jel? Jel. A ako nas gledate preko kanala YouTube-a, onda sa ove strane imate u povezanim videima sva ostala zakucavanja. Ako nisu tu, onda su tu. I onda nam se javite. A ako ne gledate preko kanala YouTube-a, ovaj dio vam izgleda prilično glupo. Za razliku od ostatka emisije. Vidimo se u petak.